DNA ili deoksiribonukleinske kiselina je materijal koji nosi upute neophodan za izgradnju i održavanje života. Kao što se izgradnja kuće bazira na njenom nacrtu, tako i molekula DNA svojevrsni nacrt svakog živog bića. To je zapravo skup informacija koje određuju kako će neko živo biće izgledati i funkcionirati. U DNA je sadržana nastavna informacija te ona određuje koje boje će nam biti oči, kakvu ćemo kosu imati, te kakve ćemo biti građe ili koliko ćemo biti visoki. Upravo zbog činjenice da je nasljedna informacija, postoje tolike sličnosti između roditelja i djece. Pojedinačne upute u organizmu, poput prije navedenih osobina, nazivamo genima, a zapisane su u svega 4 slova, odnosno nukleotida, strukturiranih u obliku zavojitih ljestvi. Sve se ove upute nalaze unutar sitnih paketića koji se nalaze u jezgri stanice i premali su da bismo ih vidjeli golim okom. No kako je molekula DNA prisutna u svim stanicama organizma, zapravo ima jako puno. Ako bismo izvukli DNA iz dovoljnog broja stanica, mogli bismo bez problema vidjeti, a upravo to ćemo danas i napraviti. Sve što nam je potrebno su lako dostupne kuhinske potrepštine, biološki materijal iz kojeg želimo izolirati DNA, te 70% medicinski ili izopropilni alkohol. Prije nego krenemo s postupkom, medicinski alkohol stavimo u zamrzivač na otprilike pola sata. Izlet ćemo ga neposredno prije zadnjeg koraka kako bismo osigurali da se posao ohladio. Uzet ćemo jednu bananu, oguliti je i natrgati na manje komade koje ćemo staviti u vrećicu sa sigurnosnim zatvaračem. Nakon što ispustimo zrak iz vrećice i vrećicu zatvorimo, bananu dobro izgnječimo kako bismo ujedno razbili njezine stanice i lakše otpuštanje zgara u kojima se nalazi DNA. Da bismo došli do jezgre, nije dovoljno samo izgnječiti banane, već ćemo napraviti posebnu ekstrakcijsku smjesu. Za ekstrakcijsku smjesu u pola čaše vode dodat ćemo jednu žlicu deterđenta za suđe i čajnu žličicu soli te dobro promiješati. Nakon toga dodamo 3 ili 4 žlice ekstrakcije smjese u vrećicu s bananom i sve dobro promiješamo gnječenjem par minuta. Deterđent dodajemo kako bismo topili stanične membrane i membranu jezgre, a sol će nam pomoći u kasnijem taloženju DNA u klupka dovoljno velika da ih vidimo golim okom. Thank you.
deformacija smjese pomoću gaza i staklenke. Gazu prvo narežemo na odgovarajuću veličinu, dajemo barem 2 ili 4 preklopljena sloja, a zatim ju stavimo preko staklenke na način da se u sredini formira udubina, te ju učvrstimo elastičnom gumicom. Ovo će služiti kao filter koji će odvojiti mehaničke nečistoće i ostatke stanica banane od proteina i DNA otopljenih u tekućem dijelu smjese. Izlijemo smjesu na gazu i pričekamo nekoliko minuta da se sva tekućina iscijedi. Kao što je spomenuto, upravo u tekućem dijelu nalazi se naša molekula DNA, pa treba pričekati neko vrijeme dok tekućina prestane kapati. Kada se sav tekući dio procijedio, prebacimo ga u čašu, pazeći pritom da ne prelijemo i ostatak pjene. U slučaju da se prelio i dio pjene, odstranite ju žlicom, budući da će smetati u sljedećem koraku, odnosno taloženju DNA. Izvadimo medicinski alkohol koji smo prethodno stavili hladiti i prelijemo ga u čistu čašu. Alkohol oprezno i polagano izlijevamo u čašu sa smjesom, pazeći da pritom ne dolazi do miješanja dviju faza. Dovoljno je dodati količinu alkohola jednako količini tekućine za ostale nakon cijeđenja. Prilikom dodavanja alkohola dolazi do taloženja DNA u obliku pahuljastih nakupina na granici dviju navedenih faza. Molekula DNA nije topila u alkoholu, te smo i njegovim dodatkom natjerali na taloženje. Niska temperatura alkohola također pridonosi procesu, te je zato bitno da je on dovoljno ohlađen. Pričekamo nekoliko minuta kako bi se što više DNA istaložilo. Nakupine DNA sada možemo vidjeti golim okom, te ih prikupiti čačkalicom ili žlicom i spremiti. Možemo vidjeti
DNA и без микроскопа,